vrlo sam zadovoljen da mogu da sam mogao prihvatiti poziv direktora deponije koji se meni obratio prije 2 mjeseca zato što Češka kao članica zemlja članica Europske unije je jedna od najvećih koji daju podršku Srbiji u tom procesu integracije i zaštita okoliša je jedna od najvažnijih i najskupljih poglavlja gdje treba napraviti puno posla. Mi imamo vrlo svježe iskustvo sa našim ulaskom u Europsku uniju i željeli bismo da podijelimo naše iskustva sa srpskim partnerima. Ovdje u Pirotu je jedan dobar primjer dobre kombinacije ljudi koji su vrlo entuzijasti, veliki entuzijasti, da vidi se da gradonačelnik koji je napravio dobre uvjete za strane ulagače, napravio je slobodnu zonu za preduzetnike, ali da želi također da ima ne samo radna mjesta, ali da ima i dobre uvjete za život, za djecu, za porodice, da deponija ne napravi štete na okolini i na vodima ili vazduhu i tako. Već ste napravili puno posla, ali ima još puno projekata koje bismo mogli zajednički napraviti. Ja sam vrlo sretan da sam mogao sve lično posjetiti i vidjeti i da sigurno to nije zadnji put da sam u Pirotu. Hvala.